everyone on stage and backstage is proud and happy to be here tonight for our friend Gigi Souttei. Gurmani, pa tako i naši, od sjevera Hrvatske pa do juga, oduvijek uživali u pripravcima od fazana, a sam je kralj pernate divljači postao nedodirljivi vladar naših elitnih stolova. U jelovnicima izgubljenog vremena pogledajte priču Fazani i sjećanja. Vladar je u Beogradu prije točno 3 mjeseca propustio lijepu priliku da se osladi pobjedom. Protiv Partizana utakmica je otišla u produžetak, pa na stranu domaćina. U Beogradu je dvorana bila poluprazna, ali to zasigurno neće biti u nedjelju na Višnjiku. Radost loptanja pod obručima. Dame i gospodo, samo podsjećam, 2. veljače počinje zagrebački teniski turnir. Dovoljno je reći, igraće svi naši najbolji, a to znači osigurajte mjesto u domu sportova ili ispred ekrana. Svjetsko rukometno prvenstvo. Sve utakmice, baš sve utakmice samo na Hrvatskom radiju. Odigrano je cjelokupno 1. kolo na svjetskom rukometnom prvenstvu. U našoj B skupini koja se igra u Splitu, Hrvatska je još jučer na otvaranju prvenstva svladala Koreju 27-26. Španjolska je deklasirala Kuvajt 30 golova razlike, završila je 47-17, a nešto bolje prošla je Kuba u srazu sa Švedskom. Švedska Kuba 41-14. U skupini A koja se igra u Osijeku, Slovačka Argentina 27-25. Mađarska je očekivano i uvjerljivo bila bolja od Australije 41-17, a olimpijski pobjednici Francuzi su sa 31-21 pobjedili Rumunjsku. Skupini C domaćin je Varaždin. Izvjestan je bio prvi susret, Poljska-Alžir 39-23. U dvoboju velesila Njemačke i Rusije, koje su svaka po 3 puta bile svjetskim prvacima, Remi 26-26. I Makedonija-Tunis 24-25, pobjeda Tunižana. U Poreču su igrane utakmice u skupini D, Norveška-Saudijska Arabija 39-23, Egipat-Srbija 22-30 i Danska-Brazil 40-27. Sutra je na rasporedu 2. kolo. Dugo je Švicarac Didier Defago čekao svoj trenutak slave. Prije 6 godina slavio je u super veleslalomu u Val Gardeni, a te su godine i Švicarci posljednji put pozdravili svog skijaša kao pobjednika klasičnog spusta u Vengenu. Danas su se te dvije želje spojile u veliki trijumf Defaga na 79. izdanju Lauberhorn spusta. U veličanstvenom prirodnom okružju uz prelijepo vrijeme, Defago je bio 20 stotinki brži od dvostrukog pobjednika Vengena Bodija Millera. Riskantnom vožnjom na gotovo 4,5 km dugoj stazi, do 3. je mjesta doskijao još jedan Amerikanac, Marko Sullivan. Potpuni debakl doživjeli su Austrijanci, najbolji Streitberger tek je 18. Ivica Kostelić stigao je do prvih bodova u spustu. S oštećenom skijom završio je na 24. mjestu u solidnu vožnju. Natko Zrnčić-Dim bio je 40. a Tim Široki uz još jedan trenutak straha 56. 5 spusteva, 5 različitih pobjednika, Mihael Valhofer i dalje vodi, ali samo s 5 bodova prednosti ispred Bodija Millera. U ukupnom poretku Rajh ima 593 boda, naš Ivica Kostelić je sada 5. s 486. No sutra se opet sve može promijeniti, u Vengenu se vozi 5. slalom ovogodišnje sezone. Alpinke su u Altenmarktu vozile super kombinaciju koja se sastoji od spusta i slaloma. Do 3. pobjedne sezone doskijala Amerikanka Lindsey Vonn, 2. je bila Austrijanka Katrin Cetel, a 3. Šveđanka Anja Persson. Još uvijek vodeća u svjetskom kupu Njemica Marija Riš poslije spusta bila je 3. sa 100. prednosti ispred prijateljice Vonn. Međutim, slalom, disciplina u kojoj je slavila na 4 posljednje utrke, nije uspjela završiti.
Po ukupnom poretku druga Von ima 716 bodova i zaostaje za Riš 13 bodova, a ima 64 više od treće plasirane Cetl. Velika pobjeda Juga u trećem polu Lige prvaka. Rezultatski nevjerojatno 16-5. Ali ono što su pokazali u bazenu, to je bio vaterpolo za naslov prvaka Evrope. Apsolutno u svim elementima. Briljantni, obrana, fantastična, napad izvanredan, igrač više na 80%, igrač manje. 33% su Rusi prošli, Vičanima 11 obrana, 69% i Rusi apsolutno nemoćni. Jug sada ima 7 bodova, obzirom da je Proreko izgubio od Sturma 13-12, Sturm je na drugom mjestu 4 boda, Jug čvrsto u poziciji ulaska u četvrtfinale. Pitanje je samo, hoće li to biti prve pozicije, ako ovako igra, Final Four je siguran. Bravo za Jug, sutra igra Mladost u Herceg Novom u 17 sati. Odigrane su 4 utakmice 17. kola regionalne košarkaške NLB lige. FNP je bio bolji od Split Croatia osiguranja 86-59. Zagreb je u Trnskom napokon pobjedio. Bosna je šaptom pala s 20 koševa razlike, 88-68. Crvena zvezda Vojvodina 87-73 i Hemofarm je u vrstu s Lado Helios 80-70. Petorici hrvatskih tenisača, uglavnom ždrijeba Australijan Opena, pridružila se Karolina Šprem. Trenutačno 167. na WTA listi, Šprem nije imala problema u trećem kolu kvalifikacija, u kojem je za 50 minuta sa 6-1 i 6-2 svladala Mađaricu Maroši. Protivnica u prvom kolu bit će joj 44. tenisačica svijeta, Bugarka Cvetana Pironkova. Karolini Šprem nije se pridružila Jelena Kostanić-Tošić, poražena u trećem kolu kvalifikacije od Britanke Elene Baltak sa 6-1 i 6-3. U zimskoj dvorani na zagrebačkom hipodromu na rasporedu bilo treće od 6 kola zimskog kupa u preponskom jahanju. U organizaciji konjičkog kluba Karoca gledatelji su mogli vidjeti 5 utakmica, a svakako najzahtjevnija bila je posljednja, u kojoj su nastupili svi članovi hrvatske izabrane vrste. Visina prepona u parkuru bila je 120 cm, a kako je to bila utakmica na vrijeme, pobjedio je Denis Gugić, član konjičkog kluba Zagreb s grlom up to date, a pobjedničko vrijeme iznosilo je 50 sekundi i 64 stotinke, naravno bez jednog rušenja, odnosno kaznenog voda. Do danas drugoj ukupnom poretku Janke Kraševec, grlo Limited Edition ukazalo je poslušnost na jednu od prepreka, da bi na kraju Kraševec odustao. Drugo mjesto pripalo je Vernalis Dokuzović s grlom Lichtspiel drugi, dok je Denis Gugić zaslužio i najnižu stepenicu pobjedničkog postolja s grlom Laremus. Utrka na činovničkoj livadi privukla je mnogo gledatelja, a kao predvozačica nastupila je Janica Kostelić. Pa super, ja mislim da je ono, ne znam, lijepo, ne znam, druženje, zezancija i sve to skupa, neke promocije skijanja. Kod nas je uglavnom uvijek ono, samo ako se pobjeđuje, onda se gleda neki sport. Ali mislim da i nakon mene, da su i druge cure, i Ivica, i cijela ta ekipa, mislim da ono, radi dobar posao i da su to čisto dobri rezultati i da nema razloga da bi možda palo sve to zajedno. Iako je važno bilo sudjelovati, pobjedu je odnijela Tijana Brletić, koja je slavila ispred Barbare Štrbac. Tijana, prije svega čestitke, prva pobjednica Dema Danci Kupa, kako se osjećaš, jesi očekivala ovo? Pa nisam baš očekivala, ali evo odlično se osjećam. Odlično, odlično organizirano, odlično je bilo, tako da evo pozivam sve za drugu godinu da se pridruže. Na kraju su svi Sljeme napustili s osmihom i pokazali su da se iznad Zagreba odlično mogu zabavljati i rekreativci. Skijaši i skakači završili su dvodnevni program u poljskim Tatrama, a najviše koristi od skokova u Zakopanima imao je današnji pobjednik Austrijanac Gregor Schlierenzauer, koji se u ukupnom poretku svjetskog kupa približio vodećem Švicarcu Amanu na samo 2 boda. Schlierenzauer je nakon jučerašnjeg drugog mjesta doskočio do pobjede dužinama od 130,5 metara te najdužim skokom dana od 138,5 metara. Drugi je bio njegov sunarodnjak i jučerašnji pobjednik Wolfgang Gloitzel, dok je treće mjesto pripalo Švicarcu Simonu Amanu. Aman vodi s 1122 boda, dva manje ima Schlierenzauer, a treći je Loitl s 981. U 22. kolu škotskog nogometnog prvenstva Glasgow Rangersi na Ibrox Parku ugostili su pretposljednji Falkirk. Hladan tuž domaćinu priredi u 12. minuti Steve Lovell pogodivši za 0-1. U posljednjim trenucima prvog dijela Chris Boyd izborio je kazneni udarac,
i sam ga pretvorio u izjednačenje. U nastavku susreta, prije dva pogotka, gledatelji su imali priliku vidjeti dva isključenja. Prvo je zbog grubog starta potrenio igrač Falkerka, Krek, u 51. minuti, a i u broju igrača izjednačeni su u 77. kada je BH reprezentativac Saša Papac, oštar kao britva, zaradio isključenje. Tri minute poslije Chris Boyd doveo Rangers u vodstvo, 18. pogotkom u 16 odigranih susreta, a pobjedu zaključio Davis u posljednjoj minuti susreta. 10. turnir u karijeri osvoje Argentinac David Nalbandian. U finalu Sidnija bio je bolji od Finca Jarka Nijeminena sa 6-3, 6-7 i 6-2. I dok gledate sliku iz Sidnija, recimo da će Nalbandianom sunarodnjak Juan Martin Del Potro na prvi Grand Slam sezone Australian Open u Melbourneu doći također pun samopouzdanja, jer je slavio Oakland, pobjedivši u finalu Amerikanca Sema Querija 2x6-4. U Melbourneu već duže vrijeme švicarac Roger Federer. Naime, u predgrađu je igrao na egzibicijskom turniru Ku Young Klasiku i osvojio ga slavivši u finalu sunarodnjaka Stanislasa Wawrinku sa 6-1 i 6-3. Završilo je ovogodišnje izdanje najtežeg relija na svijetu, relija Dakar, koji se prvi put vozio bespućima Južne Amerike. Posljednja etapa nije donijela nikakve promjene, tako da je i etapu i pobjedu konkurencije automobilista odnio Južnoafrikanac De Villiers u VW. U ukupnom poretku Amerikanac Mark Miller također u VW zaostao 8 minuta i 59 sekundi, dok je trećeplasirani Amerikanac Robbie Gordon vozeći Hammera imao zaostatak za De Villiersom od 1 sata i 46 minuta. Kod motociklista uvjerljivo je pobjedio Španjolac Mark Coma na KTM-u, danas šesti. Koma je ukupnu pobjedu zaslužio s prednošću od 1 sata 25 minuta i 38 sekundi, koliko je zaostao Francuz Cyril Despre, također na KTM-u, dok je treći još jedan Francuz, David Pretinje, na Yamahi. Pobjednik posljednje etape dolazi iz Portugala i zove se Calderu Rodriguez.